Biznis Akademija je edukativna platforma, možemo tako reći, koju je Tele2 pokrenuo zajedno sa 24 sata i sa ostalim partnerima. Svrha joj je i recimo onome kome se mi obraćamo se poduzetnicima, odnosno konkretnim malim poduzetnicima i obrtnicima. Primijetili smo potrebu da mali obrtnici i poduzetnici nemaju baš previše niti vremena, niti prilike, niti budžeta da se mogu educirati, a u vidu digitalne ekonomije. Mi vidimo veliku priliku za njih da kroz edukaciju o digitalnoj ekonomiji, posebice sa fokusom na marketing i prodaju, mogu unaprijediti svoje poslovanje, samim time rast ili širiti svoje tržište ili optimizirati bilo koje poslovne procese. Obrtnici su na neki način segment korisnika na koji prirodno, ajmo reći, cilja Tele2. Mi u svojom, rekao bi, srži i vrijednostima jesmo isto poduzetnička kompanija. U korenima smo zapravo privatna kompanija. Krenula se od jednog čovjeka u Švedskoj poduzetnika koji je odlučio napraviti nešto, imao ideju i odlučio to zavrtiti. Od toga je nastao Tele2. Tako da, taj neki poduzetnički duh, izazivački stav je u našoj srži. Tu nalazimo nekakve, ajmo reći, preklapanja i similarities sa obrtnicima. A u drugom dijelu mi zbilja mislimo da kroz digitalne platforme možemo pomoći kako svojim iskustvom, tako i svojim proizvodima u krajnjoj liniji, da pomognemo poduzetnicima i obrtnicima da mogu unaprijediti svoje poslovanje. Ovo je platforma koju smo mi lokalno u Hrvatskoj pokrenuli, a ja vjerujem da, obzirom na prve reakcije, da bi mogla biti uspješna, pa bi na neki način mogli i uvjetno rečeno izvesti van na druga tržišta. Obrtnička komora Zagreb je u ovu cijelu priču ušla zahvaljujući 24 sata i partnerima Tele2, gdje jednostavno smo sretni da su nas prepoznali kroz naše prijašnje akcije koje smo imali. Obrtnicima je, sami znate, teško se možda naći vrijeme za edukaciju, s obzirom da radimo ono što kaže od 0 do 24 i jednostavno vrijeme kad možemo odvojiti je nekako večernji sati gdje možemo sjesti onda uz kompjuter i otvoriti aplikaciju Biznis Akademiju da nešto radimo ja bih rekao da uđemo u 21. stoljeće. Na način kroz digitalizaciju, kroz cijelu priču da budemo vidljivi i da lakše prodamo svoj proizvod. Mi dogovaramo sa partnerima da to bude za obrtnike grada Zagreba, županije Zagrebačke, znači skoro 18.000 obrtnika sa područja grada županije će imati ovu dostupnost. Biće edukacija po svim udruženjima, naravno i komori. Cilj nam je da to što više proširimo, da se ljudi što više uključuju, jer naravno da je problem za sve nas je to obiteljski poslovi gdje jednostavno, što kažu, radimo 3 ili 4 posla istovremeno i nama je prilika da to nekako otvorimo si vrata u ovu digitalnu svijest i to na večer da sjednemo, kako što sam rekao, da radimo na tome da budemo vidljivi. Mislim da je prilika kroz ovu cijelu priču, jer je vrlo pitka priča, vrlo jednostavna, kroz te edukavne filmiće zapravo se može ući u tu cijelu priču i ja se nadam da će obrtnici to prepoznati i da je to za njihovo dobro, jer mi kao sustav nama je zapravo jedini cilj da ljudima, našim kolegama otvorimo vrata, da mogu jednostavno lakše poslovati. Pa moja su dobra iskustva, zato što možda spadam u tu neku srednju generaciju, tako da s tim nemam toliko problema, ali naravno da uvijek ima prostora, uvijek se može bolje i siguran sam da bez obzira da li je obrtnik imao 18 godina ili ima 65-70, može se uvijek napraviti nekakav novi iskorak i zapravo to je nam cilj kao sustavu da otvorimo vrata obrtništvu.